Berlinu, bio sam i prošle godine, međutim danas, dan ranije, budući da je grad Zagreb dao nemjerljiv doprinos obrani Hrvatske, 68.000 otprilike branitelja je sudjelovalo u obrani Hrvatske. Smatram da je na neki način bi bilo dostojno obilježiti to i u gradu Zagrebu sa udrugama branitelja i obitelji isto tako poginulih branitelja i udrugama civilnih žrtava na neki način dan pobjede, dan domovinske zahvalnosti, dan branitelja ovdje na Mirogoju. Tako da to i činim jer znate da ne mogu svi branitelji niti udruge doći u Knin. Tako da iz te perspektive kao gradonačelnik Zagreba sam ovdje danas sa njima da odam počast braniteljima i svim žrtvama Hrvatske. Sada ne, mislim da je procjena, znači 15% biti poskupljenje udžbenika, pa time i trošak u gradskom proračunu. Međutim, evo za sada ostaje taj model, uostalom novac u proračunu je već osiguran za ovu godinu, za kupnju udžbenika za sljedeću školsku godinu, tako da i to onda naravno izvršava. Za sada ostaje takav model i kao što ste i rekli, Zagreb je jedini, koliko znam, od velikih gradova koji plaća i udžbenike za srednje škole. Iznosima, da podsjetim, ne o neto iznosima, i ako to usporedite sa upravama drugih državnih tvrtki, zapravo uprave gradske tvrtke imaju manje plaće od prosjeka, ja bih rekao, upravi u državnim tvrtkama, a kad to usporedimo sa upravama u privatnim tvrtkama od tipa 8000 zaposlenih, ili kad je riječ o ZET-u, ZET ima nešto manje od 4000 zaposlenih, to je neusporedivo manje i to je problem. To znači da ti ljudi to rade zapravo sigurno ne za plaću, jer bi dobili puno veće plaće u privatnom sektoru i dapače imali su ih puno veće u privatnom sektoru, ali su došli na temelju javnog natječaja, smo ih izabrali i došli su u gradske tvrtke raditi restrukturiranje i raditi promjene kako bi grad bio što bolje mjesto za život za sve.